Nakon poprilično mirne predizborne kampanje, postizborno razdoblje u općini Livno protječe prilično burno. Po objavi neslužbenih preliminarnih rezultata Središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine uslijedile su konferencije za medije, a na relaciji dva HDZ-a pale su i teške optužbe. Dva dana nakon što je HDZ 1990. optužio HDZ Bosne i Hercegovine za malverzacije, izbornu krađu i ubacivanje lažnih listića, na konferenciji za medije uslijedio odgovor prozvanih. Ističu kako su sve stranke imale svoje promatrače, te da tijekom izbornog procesa nije bilo prigovora. I onda problemi nastaju oko 9 sati kada počinju pristizati rezultati. I kada se vidi da evo, 90-ka ne ostvaruje rezultate kakve su oni očekivali. I to je poanta cijele priče. Rečeno je da se analizom izbornih rezultata u općinama Županije 10, Prozora, Rame, pa i onoga što se desilo u Stocu, došlo do određenih zaključaka. Postali smo svjesni da je postojan politički dogovor između vrha bošnjačkih političkih stranaka i 90-ke da se na neki način destabilizira hrvatske prostore i izbori za načelnike u općinama gdje žive Hrvati. Stoga je to, kako je rečeno, tema o kojoj će se raspraviti na Županijskom odboru HDZ-a Bosne i Hercegovine te donijeti zaključke na koji način nastaviti daljnju suradnju sa svojim koalicijskim partnerom na županijskoj razini.